Još malo emocije, prva pobjeda kod kuće i tražili smo to, dobro su igrači trenirali cijelu sedmicu i tu se onda odmah vidi rezultat poslije dobrog treniranja i onda normalno dolazi dobar mač. Mislim da smo dobro igrali, imali smo više od igre, da smo bili cijelo vrijeme bolji na terenu, imali smo prilike, šanse, nismo pogodili, to je malo je tu problem jer mladi igrači, da tako kažem, nema iskustva dosta, jer kad se dođe u takvu situaciju treba da se zabije gol, ali na kraju smo ipak dali jedan gol i drugi gol, dva gola sa igračem manje, što pokazuje da igrači imaju to, taj voljni moment i da igrači imaju motivaciju i želju. Jednostavno malo vidim zadnje dvije, tri utakmice, malo nas sudije, neću da ih nešto, da kažem, ružno govorim protiv njih, ali prebrzo nam daju te kartone, ja ne znam zbog čega, a kad gledam u obrnutu stranu, drugi igrači su više zaštićeni nego moji igrači. Ano, prosim. Втора победа при намален числен състав с червени картони, това показва ли, че Ботев има характер? Pa vidjeli ste da ima, znači igrači imaju nešto u sebi, ja pokušam to izvući iz igrača, na, jer igrači su malo neki, još su mladi, neiskusni, još na momente se imam osjećaj kao da se boje. Ali to je normalno, kad si mladi igrač, kad imaš 18, 19, 20 godina, nemaš puno mač u nogama, ipak je to prva liga Bugarska, to je grupa A, to je, nije mala stvar igrati, jer kad gledate, ima 10 klubova, svaki klub ako ima 25 igrača, znači to je 250 najboljih igrača koji igraju. Znači oni su jedni od tih 250 igrača koji igraju u ligu, u grupu A. I normalno da treba sa utakmicama što više da se igra i da sazrijevaju i da prave normalno što bolje igre i rezultat dolazi poslije toga. Na momente normalno kad je mladi igrač, ti mu daješ priliku, on ti ne vraća još zbog neiskustva i tu je malo problem, onda malo fali malo rezultata onda normalno, ali sve će polako da dođe na svoje mjesto. Следва пауза в шампионата, ще имате време за прикажете за какво ще използвате, физическа или тактическа подготовка и някакво развитие по трансферите. Има ли, казвате, чистите играчи? То съм вече рекол да пауза е. Право да кажем, я не би волел да е пауза, jer bolje да имам тай нормални ритъм. Али опет, като погледат, опет ние то велика пауза. Како што си мисле сад, ако е пауза, сад треба играче нешто кондицијски нагазити, jer то е мало деликатно у тај период, затоа што играчи су у такмичарском ритму. И кога си у такмичарском ритму, мораш пазити да не смеш превише, може да бити контраефект. Тако да, на неки начин, да у тој паузи се нормално направи неке пријателски утакмице, да у ствари, да останеш у том једном ритму. А у вези других играча, што сте рекли, мало смо причали, али тешка е ситуација, као што знате. Покушавамо нешто, али, као прво, ако буде neko došao, to je dobro došlo, pošto će biti bolja konkurencija u ekipi, veća konkurencija i veća konkurencija onda daje veći motiv, motivaciju. A po drugoj strani, a i ako ne dođe, vidite, ovo što imamo, pa sa tim igračima ćemo probati najbolje da igramo, što možemo. Drugo? Nema, vidim za ovaj. Merci.